Drage gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer u prvoj bujici ovoga tjedna. 15. ožujka 2016. dakle ove godine, u Vukovaru je oštećena spomen ploča poginulom hrvatskom branitelju Velimiru Đereku Sokolu. Imoćaninu koji je svoj život za domovinu položio u Vukovaru. To je vijest koja je zapravo potresla braniteljsku populaciju, a Bujica kao emisija koja govori istinu, naročito o braniteljima, nije mogla ostati imuna na tu cijelu situaciju i nismo mogli a ne pokloniti sat vremena i Velimiru Đereku, ali i razbojnicima koji su počinili to nedjelo, iako postoje u Imotskom i neki, zapravo ne u Imotskom, rodom su iz Imotskog i sramote Imotski, koji se tome čak rugaju. Da, dragi gledatelji, Ante Tomić u Jutarnjem listu rugao se tome i to je jedan od razloga zašto sam odlučio baš danas napraviti ovu emisiju. O pokojnom Đereku, o svemu onome što se događa s hrvatskim braniteljima, evo i nakon današnjeg dana kada je novu dužnost preuzeo novi ministar branitelja, general Tomo Medved, razgovarat ćemo sa vukovarskim braniteljem, dragovoljcem HOS-a, čovjekom koji je tri puta ranjen, Damirom Markušom Kutinom. Gospodine Markuš, dobra vam večer. Dobro večer. Inače, gospodin Markuš je i autor fascinantne knjige 58. HOS u obrani Vukovara i Bogdanovaca. Biti će riječi i o ovome i o promocijama knjige koje su izuzetno posjećene, ali ih nažalost mediji ignoriraju, kao što ih je i ignoriralo Ministarstvo kulture, barem do dolaska ministra Zlatka Hasanbegovića na čelno mjesto u tom ministarstvu. No na početku idemo odmah vidjeti što se to dogodilo u Vukovaru i kako su reagirali suborci pokojnog Velimira Đereka Sokola. Omalovažavanje hrvatskih branitelja nije prestalo, iako je vlast u Hrvatskoj promijenjena. U Vukovaru, svojevrsnom epicentru opravdanog braniteljskog nezadovoljstva, prije tjedan dana razbijena je ploča poginulog hrvatskog heroja Velimira Đereka Sokola. Incident se dogodio na sajmištu i na njega je odmah reagirala lokalna vlast, kao i stožer za obranu hrvatskog Vukovara. Kad bi Hrvati slučajno oštetili onaj spomenik četničkom vojvodi Šoškočaninu kojega 2.5. svake godine policija čuva, da je ne bi neko oštetio, onda bi se vjerojatno to srpsko veće, kako se već zovu, opština, ne znam nija kako, oni bi se žalili vjerojatno Ujedinjenim narodima kad bi se tako nešto dogodilo. U ovom slučaju niko od njih se nije niti osvrnuo, a kamoli osudio taj čin. Reakcija novog ministra policije Vlahe Orepića još se uvijek čeka. Iskreno govoreći, mene ne bi začudio da je to neko od policije i napravio. Vi znate kad je Dinamo bio u Vukovaru da je Dinamo autobus sa ćiriličnim pismom išarao policajac. Prema tome, ne čudi nas ništa, mi ukazujemo na tu problematiku već više godina, međutim nikog to izgleda ne zanima. Policija nije pronašla počinitelje, iako se sumnja na lokalne Srbe povezane s Pupovčevim SDSS-om. Ja vjerujem da je to politika srpske SDSS-a i tog srpskog veća općina. Velimir Đerek Sokol poginuo je na Vukovarskom sajmištu 12. listopada 1991. Usmrtila ga je srbočetnička granata u ulici Tri ruže. Njegov suborac Ivan Anđelić Doktor dobro se sjeća tog tužnog dana. I kada je Đerek poginio, ja sam ga odnio mrtvog u mom dvorištu, ja sam otišao po municiju, vratio se i moji dečki su, kaže, prije 10 minuta je pala granata, imao je dvoje velike vrazgotine na sljepočnici, iskršenu nogu dole i bio na mjestu mrtav. Ja sam ga odnio u štab, bio je gol do pojasa u golfu, a noge su mu virule. Kad smo došli dole, nismo imali točne podatke njegove jer nije imao dokumenata. Odnio sam ga tamo gdje smo imali sabirni centar za mrtve i kad sam vidio da tamo više nema sanduka, da je puno dvorišta mrtvi, branitelja i civila, prešao sam preko u bolnicu kod doktorce Bosanac i rekao da mi da jednog djelatnika da mi se za njega mora napraviti sanduk. Uvezli smo ga u bolnicu, u dvorište bolnice, u drvenu baraku, ja i gospodin Đalto, i ostavio sam dokumente uz njega preko koji on je pronađen. Tada smo došli preko policije do adrese njegove majke Zorke iz Vinjana Gornje i javili da je on poginuo.
Velimir Đerek Sokol odlikovan je redom Petra Zrinskog i Frana Krste Frankopana, spomenicom Domovinskog rata i ordenom Bana Jelačića. Pokopan je uz najviše vojne počasti u rodnim Vinjanima 23. svibnja 1998. godine, nakon ekshumacije s novog groblja u Vukovaru. Posmrtno mu je dodijeljen čin pukovnika Hrvatske vojske. Velimir je došao iz Imotskog, radio je u Zagrebu kao direktor. Nikad u životu nije bio u Vukovaru, prema tome došao je u taj Vukovar braniti hrvatsku domovinu, poginuo je tamo i sad nekakvih vandali sa divljačkim činovima rade takve stvari. Zbog oskvrnuća ploče svog suborca reagirali su i branitelji Imotske krajine. U priopćenju koje je potpisao predsjednik udruge dragovoljaca Vinko Tolić, traži se hitna istraga i lociranje počinitelja. Ponosni Imoćani ne skrivaju svoju ogorčenost i smatraju da je ovim nedjelom dignuta ruka na Domovinski rat. S druge strane, poznati pisac rodom iz Imotskog Ante Tomić u Jutarnjem listu izrugivao se iz činjenice da je u Vukovaru razbijena spomen ploča podignuta u čast Sokolu. Gospodine Markuš, ne samo da razbijaju ploče, nego se onda još i rugaju. Kako vi, evo, kao čovjek koji je poznavao pokojnog Sokola, evo, komentirate oba dvije činjenice. Ne znam što je gore, da se razbije ploča nekome koji je poginuo ili da se onda još netko u visokotiražnim novinama ruga. Pa gledajte, mi, dragovoljci HOS-a, imali smo čast biti pod zapovjedništvom Velimira Đereka i Sokola i, nažalost, poginuo je. Ali ovo je zaista sramotno. Ako to nije, ne znam kako bi to nazvao, taj pasi skot, to sve što radi i govori, pa to je za svaku osudu. Ja ne znam što bi rekao jednostavno. Pitam se gdje je taj štakor bio, miš, tih ratnih godina, dok su najhrabriji sinovi iz Imotskog, Sinja, Splita, Zagreba, Varaždina, Kutine i tako dalje, hitali u Vukovar, još dobro opkoljen i borili se i ginuli tamo. Pitam se gdje je on bio tih dana. Ja znam gdje ste bili vi, vidjet ćemo odmah i sliku, molim režiju da nam pokaže. Sad ćemo vidjeti Damira Markuša. Evo, Damir ima čast imati u svom kućnom albumu sliku sa pokojnim Velimirom Đerekom, mojim imenjakom. Ovo desno sa šljevom je, dakle, Velimir Đerek. Vi ste, evo, vidimo u ovom trenutku skroz lijevo. Kad je to snimljeno? To je u 10. mjesecu ili prije? Tako je, to je listopad, znači sami početak listopada. Eto, on je nažalost poginuo 12. listopada. Još to vrijeme se, evo, hvala suborcima Damiru Radniću, Viktorini Juriću, Paši koji su slikali. Te slike su nam danas pravo bogatstva, zaista, evo, kad vidim te slike, to je, ne znam, je teško je zapričati. Ali sam, velim, iznimno ponosni na njega i još jednom za ovog lika, ja zaista ne znam što bi rekao i ako je to satirika, ne znam kako oni to sad danas sve zovu, to je zaista sramotno. Ja ne znam ko će zaštititi nas hrvatske branitelje. Inače, ajmo sad malo više o Đereku. Fascinantan je taj Imotski. Pazite, prva linija fronte je bila negdje 100 km od Imotskog i tamo pogine u Domovinskom ratu 220 i više ljudi. Pazite, 220 Imoćana, a prva linija nije bila ni blizu grada. Evo, imali smo promociju knjiga tamo, dakle, u Imotskom i čuo sam te podatke, zaista fascinantno. Ja skidam kapu, svaka čast tim ljudima tamo iz Imotskog, tim momcima koji su isto diljem Hrvatske i kasnije Bosne i Hercegovine branili Hrvatsku našu domovinu. Zaista, nevjerovatan podatak ovaj. Evo, koliko mi bogatstva imamo, koliko mi heroja imamo Domovinskog rata, koliko mi junaka imamo Domovinskog rata. Nažalost, tu dolaze i ovi kreteni koji se izrugaju takvim ljudima i zaista, evo, pozivam sve institucije i taj Jutarnji list koji je to napisao, znači koji to podržava takvo izrugivanje, da nešto poduzme. Ja pozivam na bojkot kupovanja tog lista i takvih listova jer to je nevjerovatno. Ono što je također zanimljivo je da, kao što smo čuli i gospodina Josića u prilogu, da se zapravo u Vukovaru glede tog događaja ništa još uvijek nije dogodilo. Ministar Orepić javno ima nekakve polemike, napada gospodina Karamarka, ne zna ili na nebu ili na zemlji, ne vidi šta mu se događa u policijskom USKOK-u, štiti bivše kadrove Ostoje Rankovića, a ne pada mu na pamet recimo da potraži u Vukovaru počinitelja, iako mi kažu Vukovarci da to nije teško pronaći.
Ma tako je, pazite, pa to je sve vrlo jednostavno. Zanimljivo je kako, ja ću reći, milicija u policiji sa onim bivšim ministrom koji je napravio toliko zla, znamo za Darka Pajčića, on je jedan suodgovorni za njegovo ubojstvo. To je ubojstvo bilo. Nada se da će ga stići kazna i pravda. Da se želi nešto napraviti, napravilo bi se. Zanimljivo kad se razbijaju, znači, ploče na ćirilici, kako se to sve brzo, dakle, evidentira. A i to je u biti jer mi Hrvati se ne skrivamo. Mi kad želimo nešto napraviti, mi to napravimo. A ovi ostaci poražene srpsko-četničke bande i Gamadi, koja to radi noću kukavički, radi poput upravo te milicije koja je isto postavljala te ćirilične ploče. Sjetimo se kako je to sve se događalo. Zašto oni ne rade svoj posao, ja zaista ne znam. Evo, to je dobro pitanje. Pozivam ministra Orepića da dođemo svi zajedno u Vukovar, da obiđemo, dakle, tamo Šoškočanina ili četničkog vojvodu koji je ubijao 12 redarstvenika. Dok će taj spomenik tamo tom teroristu? On ima mauzolej. Eto, pa to nema nigdje u svijetu. Tomislav Josić u prilogu izravno optužuje, bez uvijanja, SDSS. Je li moguće da su počinitelji ovakvih nedjela povezani s jednom parlamentarnom političkom strankom? Ma sasvim sigurno, gledajte. Pa pogledajte izjave tog Pupovca. Pogledajte izjavu. Pa on, dakle, potiče da li te poraženu srpsku jugočetničku bandu koja je ostala ili njihove, dakle, djece ili ne znam koga. On izravno potiče na nasilje prema Hrvatima. Sjetimo se kada su trojica pretukli Hrvata tamo u Vukovaru. Čak su i pištolj vukli. Kakva tišina sada o tome? Zamislite da je bilo obratno. Što bi se sve pisalo, što bi se dogodilo, kakve bi to bile, kako bi rekao, napisi po svim novinama, po svim medijima. Ovome, evo, sada tišina. Pa o provali u stan Olivera Frljića izvještava se tjednima. Došli su mu na presicu Vesna Teršelić i Zoran Pusić. Nisam baš vidio da su se javili roditeljima teško ozlijeđenog mladog Hrvata, kojeg su, evo, i sa pištoljima napali lokalni ekstremisti povezani sa SDSS-om. Tako je, gledajte, to je kristalno jasna situacija. Policija kriva za to. Mislim, to treba biti jasno reći. Nemoguće da oni ništa ne znaju u Vukovaru. Kada se pitanje, dakle, srpska nacionalna manjina, meni je žao, i kod nas u HOS-u je bila Srba, bili su ispravni ljudi, borili su za domovinu Hrvatsku. Što je s tim Borovom selom? Već sam javno pozivao, mislim da baš u tvojoj emisiji, Velimire, da kad će biti pretres Borovog sela? Kada će biti pretres? Na kakav pretres mislite? Pretres znači ti kuća, tamo će naš par kamiona oružja. Pa to je tako lako ustanoviti. Tamo kada su subota neki svatovi, pa to je mini rat. To se puca iz svega i svačega. Kada će policija otići tamo? Evo ja pitam, hoće li neko otići tamo? Pa evo, vidjeli smo i Osića, čak su pošarali Dinamov autobus ćiriličnim nekim oznakama. Kasnije je utvrđeno da bi to mogao počiniti, zapravo je bilo svjedoka koji tvrde da je to počinio policajac, bivši policajac Sao Krajine, koji je zapravo na neki način lagao. Bio je na bolovanju, čini mi se, ali to ne znači da on to nije mogao počiniti i ništa se nije dogodilo. Pogledajte, sjetimo se Igora Gilje. Kakvi su tu kriteriji sve bili? Saša Sabadoš, sramota. Evo, podignuta je kaznena prijava protiv onog bivšeg ministra, neću ga ni spominjati ime i prezime. To je zaista jedan licemjeran gad, ne znam kako bi ga sve nazvao. Nadam se da će pravda zaista doći na svoje. Znate, mi smo jako sve više nervozni na te sve nepravde, jer tome se mora stati na kraj. Nama, veteranima, dakle, braniteljima domovine koje smo časno pošteno branili svoju Hrvatsku, neka nas puste da umremo na miru, ali neka čuvaju i štite dostojanstvo i dignitet Domovinskog rata. Ako neće znati to oni, morat ćemo se mi pobrinuti za to. Ono što je zanimljivo, pa i u tom kontekstu, evo, da ne bi bilo da samo nešto kritiziramo, ipak gospodin Orepić je zatražio reviziju slučaja Pajčić. To je bilo i pokušaja zataškavanja i pokušaja falsificiranja dokumenata, iako gospodin Penava je to potvrdio i u Bujici, on je šogor od Pajčića. Dokumentacija medicinska jasno kaže da je umro od posljedica onog brutalnog napada Saši Sabadoša. Šta očekujete od te revizije? Očekujem pravdu. Očekujem pravdu. Dakle, postoje svjedoci koje je gostovao i u tvojoj emisiji, sjetimo se, Velimire, koji je jasno rekao sve što je bilo. On je tamo bio. Dakle, postoje svjedoci. Ja ne vidim u čemu je problem. Neka što prije riješe takve situacije da budemo zaista mirni, jer ponavljam, mi hrvatski branitelji sve smo nervozni. Da sad vidimo, zapravo čujemo nešto vrlo potresno, nešto što je čak i onom Nenadu Stazicu začepilo usta. Kada mu je to pročitao, čini mi se, Steve Culej u Hrvatskom državnom saboru. Sada ćemo, dragi gledatelji, čuti bez ikakve cenzure, vrlo potresno, pismo sestre poginulog pukovnika Hrvatske vojske Velimira Đereka Sokola, gospođe Rajke Mikulić,
Čuti ćemo što je ona napisala u jednom otvorenom pismu hrvatskoj javnosti i svim institucijama. Poslušajmo sad pismo, nakon toga ćemo čuti gospođu Mikulić. Dana 15. ožujka 2016. godine u Vukovaru je oštećena spomen ploča poginulom hrvatskom branitelju Velimiru Đereku Sokolu, mojemu bratu. Bešćutne zvijeri koje su to napravile pokušavaju još jednom ubiti moga brata bestijalnim činom koji je nerazumljiv civiliziranom svijetu. Ožalošćena sam spoznajom kako po svetom hrvatskom tlu, natopljenom krvlju hrvatskih branitelja, tlu Sajmišta i Vukovara, hodaju spodobe kojima smeta kameni spomen na žrtvu hrvatskog branitelja koji je život položio za bolji i pravedniji svijet. Svima onima koji su ovo zvjerstvo planirali, sudjelovali u uništavanju ili prikrivaju one koji su to napravili, poručujem sljedeće. Velimira Đereka Sokola, sina Imotskoga krša i dragovoljca obrane Vukovara, ne možete ubiti. Ne možete ga ubiti zato jer vječno živi njegovo djelo, hrvatski Vukovar. Ne možete ga ubiti jer je besmrtna njegova i žrtva svih poginulih hrvatskih branitelja, slobodna i neovisna Hrvatska. Premda shrvana vašim zvjerstvom, poručujem svima vama koji se nikada niste pomirili s činjenicom slobodnog hrvatskog Vukovara i slobodne i neovisne Hrvatske. Neće vam uspjeti. Ne možete vi srušiti toliko spomenika hrvatskim braniteljima koliko ih mi iznova i opet možemo podići u beskrajnoj ljubavi prema njima i njihovoj žrtvi. Moga brata ne možete ubiti jer je u meni i svim hrvatskim braniteljima, članovima obitelji poginulih hrvatskih vitezova i hrvatskim domoljubima dovoljno ljubavi koja će uništiti kao i dosad svu vašu mržnju i destrukciju. Moga brata ne možete ubiti jer zajedno sa svim poginulim braniteljima živi u svakom novom danu slobodnog hrvatskog Vukovara i neovisne Hrvatske. Moga brata ne možete ubiti jer navik on živi, ki zgine pošteno. Eto nas natrag u studiju Bujice. Na telefonskoj vezi u Grudama u našoj Hrvatskoj Hercegovini imamo gospođu Rajku Mikulić, sestru poginulog pukovnika Hrvatske vojske Velimira Đereka Sokola. Gospođo Mikulić, dobra vam večer. Dobro večer. Dobro večer vama i vašim gostima. Meni je zaista žao što evo vas moramo zvati u ovakvim pomalo neugodnim okolnostima. Čuli smo vaše potresno pismo, sad ga je čula i cijela hrvatska javnost. Recite mi, gospođo Mikulić, što vas je konkretno motiviralo da idete sa otvorenim pismom hrvatskoj javnosti? Najprije da pozdravim sve obitelji pokojnih branitelja, hrvatskih branitelja, posebno branitelje Vukovara, preživjele bratove suborce, sve domoljube novoga ministra branitelja, sve gledatelje vašeg gosta, naravno i vas. A što me je naglavno? Beskrajna ljubav prema svom bratu i prema svim poginulim za Hrvatsku. Ovo je za mene bio pucanj ne samo u mog Sokola, već pucanj u hrvatsku istinu. Gospođo Mikulić, vi ste u jednom trenutku izjavili na jednom mjestu da vašeg brata mogu ubiti, ali da ga nikada neće ubiti u vama. Tako je, to sam rekla u svome priopćenju. Recite mi, što očekujete od nove hrvatske vlasti? Vidimo, oštećena je ova ploča. Ovo je stvarno vrlo ružno i nezabilježeno. Razne institucije, kad se to događalo, recimo sa spomenicima palima iz NOB-a su se dizale, pisale su se pisma svugdje u svijet. Ovdje je već prošlo tjedan dana, još se ništa nije dogodilo. Od nadležnih institucija, osobito od MUP-a, DORH-a, očekujem pravodobnu i adekvatnu reakciju. Jer nije Soko nije samo moj brat. On je simbol svih domoljuba
koji su iz svih krajeva došli braniti Vukovar. On je jedan od zapovjednika sajmišta koji je iz direktorske fotelje hotela Esplanade otišao u pakao Vukovara, a nije morao. Znači, moj brat nije bio bođija, on je bio intelektualac. Moj brat nikoga nije mrzio, on je samo branio svoje. Jednom ste negdje napisali da je on iza sebe u Zagrebu ostavio urbane kukavice. Na koga, tako je. Na koga ste mislili? Na sve one koji su se nisu odazvali kao on na zov domovine. Recite mi, gospođo Rajka, on je otišao u rat sa 26 godina, a praktički je odrastao bez oca. Bio je sin jedinac. Tako je. Kad ste zadnji put čuli brata prije odlaska u Vukovar? Moj brat prije odlaska u Vukovara je posljednji put bio 13.6. u Vinjanima za Svetog Antu, kada sam ga po prvi put vidjela zamišljenog. Nisam znala što se dešava. Nakon što je otišao poslije Svetog Ante, majka me je nazvala i rekla je, očito ću umrijeti. Kao kako je Velimir otišao, koliko se puta okrenuo. A tek sam poslije kad je poginula skužila sam da je znao da će otići, možda je to posljednji pogled bio na njegove Vinjane i na njegovu majku. Nisam znala da je išao u Pakrac, u Pakracu je bio ranjen. Nisam taj dio znala. Međutim, kad se odlučio na odlazak u Vukovar, pozvao je svog direktora kojemu je rekao da odlazi u rat. Direktor je onako rekao, ti si sin jedinac, pusti to, nemoj to. I on je njega zagrlio i rekao, direktore, vama hvala, šta bi bilo kad bi svi misli ko vi. Hrvatska se ne brani na trgu Bana Jelačića, nego na njenim granicama. Pozdravio se sa svojim prijateljima, ispovjedio se i sa krunicom oko vrata, uputio se na put u Vukovar, na put bez povratka. Kad mi je rekao da odlazi u rat, počela sam plakati i rekla sam, poginit ćeš. On je rekao meni, sestro, nema veze, neko mora. 30.11. posljednji put sam ga čula iz Vukovara kad je rekao, sestro, ovo je paka, ostavljeni smo na milost i milost. Ja sam rekao, poginit ćeš. On je rekao, čuvaj mi moju Hrvatsku. Gospođo Rajka... Ja jednostavno moram nastaviti gdje je stao moj brat. Nikome neću dozvoliti. Njegova žrtva je potpuno čista u svakom smislu i pogledu. On je poklonio sebe za Hrvatsku. Recite nam ono što je, ajmo sad nešto lijepo, a to je ta Torcida. Oni su napravili ovaj krasan grafit u Imotskom nedavno u znak potpore vašem poginulom bratu. Da, evo ovim putem im se iskreno zahvaljujem. To je znak da još uvijek imamo zdrave i pametne djece koja se znaju zahvaliti na sebi jedan svojstven način, u čemu se ni beskrajno zahvala, gledajući sve ovo oko nas šta se dešava. I ono isto što je lijepo, igralište u Vinjanima Gornjim, gdje se također gleda bujice, sve lijepo pozdravljam, je dobilo ime po Velimiru Đereku Sokolu. Da. Ono što je ružno i što vas isto moram pitati na kraju ovog vašeg javljanja, to je komentar tog, ne znam kako bi ga nazvao, Ante Tomića u Jutarnjem listu. On se narugao činjenici da je razbijena ploča na spomeniku vašem bratu kojeg su podigli Imoćani u Vukovaru. O Tomiću je suvišno bilo šta govoriti. Tomić sebe najbolje opisuje kao dvorska luda koja zabavlja svoga gospodara. Istina koja mu ne ide u prilog. Pa se zabavlja na cjetnicu prilogom okrećući pilu naopako. Mislim da je to najveća hrvatska gnjida. O njemu najbolje govori onaj koji je izlio na njega fekalije na Splitskom pazaru.
Mislim da gospodin Tomić želi pripremiti teren za prikrivanje stvarne pozadine događaja, bojim se. A ako se i istraga pokaže da je to nekakav slučajni prolaznik, kako on kaže, vektron zakačio, teško mi se oteti dojmu da je to s obzirom na naravi stvari i ono što se događa u Vukovaru. Nitko me ne može razoružati sumnje da je to bilo slučajno. Jer s obzirom da znamo da je Vukovar vječna i živa rana koja i sad krvari. To je nezašivena rana. Ako pitate oni koji su u njemu trpili, koji i dan danas trpe. Međutim, ja sam pripremljena i na takve njihove taktike i ništa me ne može začuditi, niti me može iznenaditi, jer oni znaju manipulirati medijskim prostorom i imaju svoje perfidne igre na koje sam ja navikla, nažalost, ne ja nego svi. Gospođo, ovaj događaj je posljedica sustavnog i kontinuiranog napadanja istine kroz politiku, kulturu i medije i omalovažavanje i stvaranje Hrvatske i Domovinskog rata. A zna se da su Hrvatsku stvorili hrabri ljudi, oni su utkani u njene zlatne temelje. Gospođo Miković, ovo je jedan specijalni rat koji se vodi posljednjih godina protiv istine u Hrvatskoj. I ovo što se dešava sa Velimirom nije slučajno. Ja vam moram reći da prije 5 godina kad je postavljen taj spomenik, da se tražilo od gospodina Sabe, koji je tada bio gradonačelnik Vukovara, dozvola za postavljanje te spomen ploče koju je dotični gradonačelnik tada odbio. Sabo nije htio da se postavi ploča. I ta spomen ploča nije postavljena. Znači nije postavljena na mjesto gdje je brat poginio, nego 800 metara dalje u privatnom posjedu. I pitala sam se zbog čega, zašto moj brat koji je poginio u Vukovaru, koji nikoga nije imao u Vukovaru, nikoga nije zvao, kad sam mu rekao, on je rekao to su sve moja braća. I oni brati Širokog Brijega, i oni brati iz Ljubuškog, i oni brati iz Konjica. Da bude, nije zaslužio da bude u nečijem dvorištu. Nakon što je postavljen spomenik, poslije podne sam dobila dojavu da su određeni ljudi došli sa mašklinom taj rad. Znači od prvog dana taj spomenik njima smeta. I mislim da ovo nije ništa slučajno. I neću odustati. Gospođo Mikulić, da. Neću odustati ni po cijenu privatne istrage. Da. Gospođo Mikulić, mi ćemo biti uz vas, nećemo odustati ni mi. Pratit ćemo to tako dugo dok ne pronađemo te gadove koji su to počinili. Naravno, i želim da se dovedu pred lice pravde i da policijska istraga nedvojbeno može se utvrditi je li oštećenje nastalo, kako kaže Ante Tomić, nekakvom vektrom ili je bitna mi je namjera. Jasno. Hvala vam lijepa na javljenju. Jer imam osjećaj da se želi zataškati, ali ne da se želi otkriti istina. Hvala vam lijepa na javljenju i velika pozdrav hrvatskim grudama. Pozdrav. Hvala lijepa i vama, laku noć. Evo, gospodine Markuš, možemo komentirati to? Da. Evo, čuli ste kako se osjeća obitelj, znači našeg junaka, heroja Domovinskog rata. Tako i sve ostali obitelji. Dakle, ja kad sam spomenuo Šaškoćane, onaj četnički spomenik u Borovom selu, treba reći da toga ima i po Baniji. To je svojevremeno naš legenda Ivica Panđa Orkan te slike također pokazivao na televizijama i još uvijek su ti spomenici tamo. Dakle, u Hrvatskoj imate četnika dakle, sa naružan puškom i piše ispod pao za otačbinu. Znači, to je terorista koji uništava ovu zemlju, a on je na hrvatskoj dakle zemlji, takav spomenik stoji. Znači nije samo u Vukovaru, ima toga po Hrvatskoj. Što rade naše institucije? Zanimljivo pitanje. Gospodine Markuš, ja sam zadnji put vidio gospođu Rajku Mikulić na promociji vaše knjige, zapravo premijeri. Mislim da to bilo u Zagrebačkoj komediji. To je bio impresivan skup. Ona je sjedila pokraj Josh Imunića i plakala je cijeli film. Vidjeli smo ovdje i fotografije, to su fotografije iz vaše knjige. Tako je, to su fotografije iz moje knjige i evo, bilo mi je drago što je tamo nazočio i biskup Šaško i ti si Velimir bio i dragi ljudi, dragi prijatelji, i tamo sam jasno istaknuo
da riješimo isto još jednu demistifikaciju HOS-a, našu oznaku za dom spremni. Iznimno sam ponosan što sam je nosio. Nisam mogao staviti teglu svijeća i išao na četnika koji je klao i obijao. Dakle, bili smo i ostali smo za dom spremni mrijet. Tako se i ostali hrvatski dragovoljci bili poput Velimira, poput Poljaka i Sinja i svih ostalih krasnih ljudi koji su sami došli. Zamislite, Velimir Đerek je sam došao, dakle, Vukovar, Poljak i Sinja, primjerice, koji isto poginuo, sam je došao Vukovar. Pazite kako je to hrabrost ljudi, znači, i sada nekakvi likovi, ponavljam, štakori, mišavi i tako dalje, dižu glave i pljuju po svemu tome. Da, vidjet ćemo, evo, još ćemo razgovarati dalje o tome. Imamo sad još jedan telefon. Na liniji u Zagrebu, na trgu Nevenke Topalušić, imamo ministra koji radi do kasno. S nama je general Tomo Medved, novi ministar hrvatskih branitelja. Gospodine ministre, dobar vam večer. Dobro večer, pozdrav vama i vašim gledateljima. Mi vam čestitamo na izboru, ali evo prije svega odmah vas guramo u vatru. Odmah ćemo vas pitati za vrlo aktualnu stvar. Vi ste sigurno čuli za potresno pismo gospođe Rajke Mikulić, koja je to pismo napisala iz ljubavi prema svom bratu, poginulom pukovniku Hrvatske vojske, Velimiru Đereku Sokolu. Prošlo je tjedan dana i počinitelji oskrnuća njegovog spomenika u Vukovaru još uvijek nisu pronađeni. Evo, što ćete vi kao ministar poduzeti glede tog? Dakako da apsolutno osuđujemo taj vandalski čin. Ono što smatramo da definitivno hrvatska policija, odnosno Ministarstvo unutarnjih poslova, mora žurno odreagirati, jer to je neprihvatljivo, nedopustivo i radi se o junaku Domovinskog rata, čovjeku koji je došao braniti Vukovar u najtežim danima i čovjeku koji je na određeni način simbol obrane Vukovara. I hrvatska policija mora žurno, odnosno bilo bi zaista profesionalno i odgovorno da žurno postupi u cilju traženja, odnosno pronalaženja počinitelja i procesuiranja dalje. Diljem Hrvatske postoje spomenici, kao što je to rekao Damir Markuš, teroristima koji su napadali Hrvatsku. Josić u prilogu Buji se danas govori o spomeniku Šoškočaninu koji je izravno odgovoran za smrt 12 hrvatskih redarstvenika, on ima mauzolej u Borovu selu. To ozbiljno frustrira hrvatske branitelje. Vi ste sad na čelu te populacije, predstavljate ih, hoće li tu biti nekakvih pomaka? Mi ćemo na sve moguće načine štititi hrvatske branitelje i Domovinski rat. Posebno naglašavam ovdje odnos prema poginulim hrvatskim braniteljima i iskazivanje digniteta kroz podizanje i održavanje tih spomenika. S druge strane, podizanje ovakvih oblika spomenika kroz niz konzultacija sa kolegama iz braniteljskih udruga razmotrit ćemo takva postupanja i predložiti ali jedan sustavan pristup toj tematici. I recite, vi ste se čuli sa gospođom Rajkom Mikulić, sestrom pokojnog Đereka. Je li ona kontaktirala sa vama? Da, čuli smo se prije no što sam imenovan za ministra hrvatskih branitelja. Ponudio sam joj i kao čovjek i sada kao ministar svu pomoć u skladu sa mogućnostima ministarstva. Stojim na raspolaganju, ali ne samo gospođi, dakle već u svim sličnim situacijama kako bi ta obitelj jasno prepoznala da u Ministarstvu hrvatskih branitelja ima potporu i ohrabrenje, da je to neprihvatljiv čin i da ćemo se boriti kako se takve stvari ne bi više rješavale. I ono što smo također čuli, bivša vlast, konkretno bivši SDP-ov gradonačelnik Vukovara, Željko Sabo, bio je protiv podizanja tog spomenika i u tome je na zaprepaštenje hrvatske javnosti imao potporu vašeg prethodnika Freda Matića i njegovog glavnog pomoćnika Bojana Glavaševića. Evidentno dolazi do nove politike na trgu Nevenke Topalušić. Čujte, ovdje je potpuno novi pristup, nova politika i novi odnos. Ja ne želim komentirati svoje prethodnike. Ja
kroz svoj program vrlo jasno iznosim ciljeve, odnosno viziju na koju će slijediti rad ovog ministarstva, od odnosa prema populaciji hrvatskih branitelja i stradalnika Domovinskog rata do traženja rješenja, rješavanja niza problema koji su u konačnici bili i razlog prosvjeda hrvatskih branitelja, a u konačnici jednostavno sustavnog pristupa da se sva pitanja kad govorimo o hrvatskim braniteljima i stradalnicima Domovinskog rata reguliraju kroz zakonske okvire koji su obvezujući za sve i da se nikada više hrvatski branitelji ne dovedu u situaciju da moraju na sličan način uslijed izostanka odgovarajućeg kvalitetnog dijaloga da moraju organizirati slične prosvjede. Ono što ima Bujica, drugi nemaju. Naše kamere danas su jedine bile na trgu Nevenke Topalušić. Vi ste došli kod branitelja. Mi smo to zabilježili. Nakon što završimo naš razgovor, to ćemo ekskluzivno i pustiti našim gledateljima poslije reklama. Nenad Stazić vam je zamjerio u Hrvatskom državnom saboru to što ste sudjelovali u prosvjedima, zapravo iskazivali potporu svojim suborcima, a danas ste evo prvi radni dan otišli kod njih. Kako to, gospodine ministre? Jel se bojite šta će Stazić reći sad vama? Ja se ne bojim nikog i ničega i stojim iza svega što sam u životu činio. Prosvjed hrvatskih branitelja je bio, nažalost, potaknut nizom neriješenih problema. Obzirom da sam bio predsjednik Udruge ratnih veterana Tigrova, moji članovi bili su aktivni u prosvjedu. Na njihov poziv ja sam se uključio i želim naglasiti da sam cijelog prosvjeda bio zagovornik uspostave kvalitetnog, konkretnog dijaloga i razgovora sa argumentima da se određena zakonska rješenja ili određena postupanja koja su bila usmjerena prema ovoj populaciji nisu prihvatljiva i da su bila na štetu ove populacije. Dakle, bio sam, sudjelovao sam u prosvjedima i u najvećoj mjeri sam pokušavao doprinositi uspostavi dijaloga. Nažalost, svjedoci smo da taj dijalog do zadnjeg dana mandata nije uspostavljen. Ali zato, evo, sada ćemo pokušati već od sutra sa jednim drugačijim pristupom, uvažavajući hrvatske branitelje, uvažavajući doprinos hrvatskih branitelja u Domovinskom ratu, zatražiti njihovo aktivno sudjelovanje u iznalaženju rješenja za svaki pojedini segment od zakona, jedinstvenog zakona o hrvatskim braniteljima, preko zakona o mirovinskom osiguranju, preko traženja modaliteta za reguliranje odgovarajućeg stambenog zbrinjavanja, preko iznalaženja modela za izradu nacionalne strategije za zaštitu zdravlja hrvatskih branitelja, članova njihovih obitelji, za o iznalaženju načina intenziviranja traganja za nestalim hrvatskim braniteljima i nizom drugih pitanja. Dakle, uspostavit ćemo sa hrvatskim braniteljima kvalitetan dijalog kao partnerima, jer sve radnje i sve aktivnosti koje provodi Ministarstvo hrvatskih branitelja usmjereno je upravo prema toj populaciji i stoga ta populacija će imati priliku sudjelovati u kreiranju politike koje će se voditi ovdje u ovom ministarstvu. Gospodine ministre, eto, očekujemo vas i u Bujici uskoro. Hvala vam lijepa na javljanju. U drugom dijelu emisije evo pokazat ćemo i ekskluzivno snimke vašeg današnjeg susreta. Hvala vam lijepa na javljanju. Hvala vama i lijepi pozdrav. Gospodine Markuš, eto, ministar je za dijalog, danas je bio tamo kod dečki, izgleda da dolaze neka nova vremena. Kako biste vi ocijenili, on je izbjegao odgovor na to pitanje, što je razumljivo, ali što ćete nam vi reći? Kako vi ocjenjujete ovo ponašanje Freda Matića i Bojana Glavaševića? Pa gledajte, konačno jedan istinski dragovoljac, naš general, znači fajter, vođa, zapovjednik, ratnik, je na mjestu ministra branitelja, hrvatskih branitelja. Ne zaboravimo da su ovi likovi koje si ti Velimire spomenuo, Bojan Glavašević, čiji se otac vjerovatno nažalost u grobu okreće zbog svog sina, i Fredi Matić, jeli, oni su bili napravili toliko zla nama hrvatskim braniteljima i toliko je danas kroz svoj govor, kroz svoje radnje rade prema nama da je to nevjerovatno. Siguran sam da će naš novi ministar to ispraviti. Također bih htio ovdje napomenuti još jednog ministra koji radi sjajan posao, Zlatko Hasanbegović. Evo, moram ovdje napomenuti,
ministarstvo dosadašnje, znači one prijašnje vlasti, ja zovem ministarstvo nekulture. Objasnit ću zašto. Naime, kada je moj prijatelj Damir Plavšić, s kojim zajedno promoviram knjige, njegovo i svoju, poslao tamo, dakle, javili se uredno na natječaj da otkupe naše knjige kako bi mogli biti u hrvatskim knjižnicama, oni su to glatko odbili u rekordnom roku od 10 dana. Onda smo malo čačkali, malo smo gledali tu komisiju, ko to sve odlučuje. Zamislite, pomoćnik, dakle, ministar kulture. Znači, vi ste tražili da vam malo pomognu oko ove sjajne knjige? Da otkupe knjige, da budu u hrvatskim knjižnicama kako bi mogli ljudi čitati naše knjige. Onda je to pomoćnik ministra Stoj Savljević, SDSS. Vrlo zanimljivo. Niste dobili ni lipe? Naravno, ni lipe. Tu su ostala, dakle, imena i prezimena vrlo čudnih naziva. Dakle, tu je Nadežda Čačinović, koja je u totalnom sukobu interesa, o tome smo mi govorili, možemo to pokrepiti činjenicama kad bude više vremena i tako dalje. I evo, gdje god smo sad bili u Švicarskoj, Njemačkoj, pozdravljam sve naše organizatore promocije, hvala im na svemu. Gdje god sam spomenuo Zlatka Hasanbegovića, dobio ogroman pljesak od svih nazočnih. Zlatko, podrška tebi, od svih nas, samo dalje, treba napraviti reda. Mi ne tražimo, dakle, da se kupuju isključivo knjige, dakle, hrvatskih branitelja. Međutim, kada smo vidjeli što su oni kupljivali, nema ništa protiv gej udruga, dakle, njihove knjige. Stoji Savljević šta je aktivan u tim gej paradama i takvim nekim sličnim manifestacijama. Dakle, sve je jasno. Dakle, ko još? Jel se sve još nekih zanimljivih imena tamo susreli? Pa gledajte, ima još, sad ne znam na pamet. Kad ste išli na razgovore oko financiranja? Ova dva su najzvučnija. Međutim, još je nešto tu vrlo bitno. Ja sam nema dugo pročitao Večernju listu, dakle, ovaj kurikulum novi, dakle, za školstvo. Koliko sam vidio, tu će se čak čitati nešto od Ante Tomića. Slavenka Drakulić. Pa to su sve ljudi koji ne vole ni H, a ne Hrvatsku. Ako je to istina, to se mora raditi na tome. Ja mislim, ne mogu vjerovati da je to istina. To ću vas još pitati. Idemo sad na brzinu na reklame, pa se vraćamo u studio, dragi gledatelji. Eto, na satraku studiju Bujice, gost je Damir Markuš, veteran HOS-a. Gospodine Markuš, kako komentirate ono što se dogodilo u Splitu? Naime, tamo isto prvo su zalili bojom spomenik HOS-ovcima i policija zna tko je to učinio, međutim ne poduzima ništa, oni znaju ta imena. I s druge strane, nakon toga su onda ovi razbojnici Ostoje Rankovića čak oskrnavili spomenik, onako maskirani, izbili su taj za dom spremni sa oznake HOS-a, iako je to legalna oznaka. I ne zaboravimo svastiku. Isto djelo, znači isti počinitelj. To sam 100% siguran. Nadam se da će nekakva istraga biti konkretnija sada u ovoj novoj vlasti, da će to otkriti. Da, sramotno je. Mi, dragovoljci, HOS-a smo priznati, dakle, u Zakonu o pravima hrvatskih branitelja. U državnoj upravi, dakle, pod svi naši barjaci HOS-a, oznake, sve je legalno, dakle, naziv za dom spremni je čist, uredan kao suza. Nema ratnih zločina, nema nikakvih repova iza nas. Potpuno smo isti kao Tigrovi, naše legendarne postrojbe, pauci, naše legendarne specijalne policije, sve naše dragovoljačke i ostale aktivne postrojbe. Ne vidim razloga zašto se to radi nama dragovoljcima HOS-a i pozivam ovaj put da nas ostave na miru, da ostaje na miru tu našu oznaku, da umremo na miru jer i ginuli smo u ratu kad je trebalo za nju. Idemo sad do trga Nevenke Topalušić. Naši branitelji tamo prosvjeduju već, čini mi se, 519 dana. To je uistinu impresivna brojka. Prvi radni dan ministar Medved proveo upravo na trgu Nevenke Topalušić. Tamo su bile jedino kamere Bujice. Od danas sam ministar hrvatskih branitelja. Kako smo zajedno dijelili i dobro i zlo za vrijeme Domovinskog rata, poslije Domovinskog rata, tako očekujem da ćemo to činiti u budućnosti. Jedan sam od vas, spreman sam prihvatiti se te odgovorne, zahtjevne i najčasnije dužnosti u Vladi Republike Hrvatske. Očekujem pomoć i potporu svih vas.
i da zajedno, kao u Domovinskom ratu, da danas otvorimo jedno novo poglavlje vezano za status prava hrvatskih branitelja stradalnika Domovinskog rata i da vratimo u pravom smislu dostojanstvo Domovinskog rata u hrvatsko društvo. Stoga vam se zaista zahvaljujem na potpori i očekujem od svih vas i razumijevanje za neke stvari koje možda neće biti onom dinamikom koju želimo, ali uvjeravam vas da postoji volja i da ćemo zajedno uz potporu svih vas realizirati sve ono o čemu vi ovdje preko 500 dana govorite i što ste na određeni način željeli. Stoga, eto, ja danas preuzimam dužnost službeno, nakon toga se vraćam u Sabor na izglasavanje proračuna, kako bi od sutra ujutro mogao započeti sa ozbiljnim radom, sa prvim sastancima, sa formiranjem radnih timova, sa odabirom najbližih suradnika i počeo raditi na svim onim mojim programima, odnosno našim programima za koje ste se svi zalagali u posljednjih nekoliko godina. Evo, dragi moji prijatelji, još jednom vam hvala na potpori i očekujem da ćemo zajedno raditi. Vrata ovog ministarstva su otvorena za sve hrvatske branitelje, za sve stradalnike Domovinskog rata. Odnos prema ovoj populaciji će se promijeniti i na samom ulazu vrlo brzo. Dakle, sve što sam govorio ovih nekoliko dana od moje kandidature pa na ovamo, ja ću to realizirati, ali naglašavam, kao što smo bili u Domovinskom ratu zajedno, budimo i danas zajedno sa jedinstvenim ciljem da vratimo dostojanstvo sudionika, stradalnika Domovinskog rata i općenito Domovinskog rata. Hvala vam lijepo. Znači, očekujemo u ovom četvrogodišnjem njegovom mandatu da riješimo 90% ovih problema koji su nakupili u ovih 20 godina i u tome svemu ima našu potpunu potporu. Imaće našu suradnju za sve ono što trebamo raditi i na kraju ćemo zajedno napraviti sve to da vratimo dostojanstvo hrvatskom branitelju, da vratimo dignitet Domovinskom ratu i da stavimo sve na svoje mjesto kako je trebalo biti od početka. Zahvaljujemo što je evo u prvim satima, prvim minutama svog mandata došao k nama ovdje. Zajedno ćemo zapaliti svijeću za našu pokojnu Nevenku Topalušić i zaželjet ćemo mu sretan rad i svu našu potporu ima do kraja svoga mandata. Hvala mu lijepo. Hvala. Sutra ujutro ova vrata su ne otvorena, nego pozivaju da dođete i dajete svoj doprinos u smislu ideja, prijedloga i rješenja. Hvala Tomi, imat ćeš pokušnje. Da, dođit ću na kavalju. Eto, napokon jedan normalan razgovor, normalan ministar. Ono što zapravo možda i nije normalno da sad film o prosvjedu u Savskoj 66, sada trgu Nevenke Topalušić pod nazivom Savska 66, radi Nenad Puhovski zajedno sa Milenom Zajović. Sve to već je Hribar financirao sa 140.000 kuna, a namjerava dati još u dogovoru sa Bojanom Glavaševićem za pljuvanje Đure Glogoškog i ljudi od tamo.
Kako to komentirate? Evo, bilo je za vašu knjigu ni lipe, da, ali 140 tisuća kuna za razvoj scenarija filma u kojem će se pljuvat Savska. Zanimljivo. Damo i sa Dancima kako je ono bilo. Opet preko Havka, opet preko Hribara. Pa što reći? Pa to je zaista sramotno. Pa jesu mi, ja smatram da smo mi Hrvati najblesavi narod, narod uopće u svijetu. Što mi sve dopuštamo? Pa ko će i kako će se to više promijeniti? Pa ja sad stalno govorim, ne samo metla, treba i lopata. Pa treba počistiti, znači, taj šljam koji to radi. Zašto se 2774 hrvatskih branitelja se ubilo? Pa znate ko je odgovoran za to? Pa upravo takvi likovi, s takvim filmovima, s takvim ponašanjem prema hrvatskim braniteljima, koji imaju, znači, od PTSP-a nadalje. Pozivam ministra našeg Tomu, istinskog dragovoljca i sada ministra, da ukine onaj sramotni zakon o vremenskom roku PTSP-a. Pozivam još prijatelja, isto ministra, Veljko Marić. Ne zaboravimo hrvatskog branitelja koji je osuđen u Srbiji je osuđen hrvatski branitelj, koji je otac zatočen i tako dalje, znamo sve, i služi kaznu ovdje u Hrvatskoj. Molim vas, pobrinimo se za naše hrvatsko branitelje, ne dopustimo to više nikada. A ono što ću vas pitati, evo, kao i prekaljenog ratnog veterana, čovjek koji zna taj posao raditi, nešto što je zapravo vrlo grozno, a danas je objavio Jutarnji, upravo sada, to će se moći sutra čitati, a u sredu će i Bujica biti o tome. Zahvaljujući novom ministru obrane, jednom časnom čovjeku Josipu Buljeviću, vojna obavještajna služba je ponovo počela raditi svoj posao. Oni su otkrili najveću aferu bivše Milanovićeve i Kotromanovićeve SDP-ove vlasti. Vojna policija po nalogu vojne obavještajne službe provela je istragu i utvrdila da su zapravo napravili pljačku koja je teška više od 100 milijuna eura, gotovo 150. U Hrvatsku su uvezli lažne migove, migove Frankensteine sa krilima iz Bugarske, trupom iz Ukrajine, prekucavali su čak i brojeve. Afera veća jako puno od takozvane Fimi medije. Navodno je s tim novcem financirana i kampanja SDP-a novcem ukradenim od nabave lažnih migova. Pazite, ja sam čuo da prekucavaju brojeve na autima, ali na migovima, to sad prvi put se suočavamo s tako nečim, to je slično samo SDP-u. Evo, kako komentirate tu činjenicu da su nas, evo, varali i na migovima? Kako se radi o vojnoj obavještajnoj službi i ostalim službama, ovo je vrlo ozbiljna stvar. Ovo je skandal, stvar, zaista presedan. Ovo je sramotno, ovo je nešto nevjerovatno, ovo je čin, za mene čin vele izdaje prema hrvatskoj državi. Dakle, novaca poreznih obveznika, kako su oni to napravili, što su oni olupali, financiranje vjerovatno svoje stranke, vrijeme će pokazati dokaze i tako dalje. Ovo je čin vele izdaje, ovo je sramotno. Gospodine Markoš, evo, hvala vam lijepa na tom završnom komentaru. To je i uvod u neko od sljedećih izma. Hvala vam lijepa i na gostovanju u Bujici. Hvala lijepo. Draga prijateljice, poštovani gledatelji, ovo je prošlo vrlo brzo. Hrvatska bi trebala biti suverena na kopnu, na moru i u zraku. U zraku nije više suverena, zahvaljujući bivšoj Milanovićevoj vladi, njegovom ministru Kotromanoviću, ali vojna obavještajna služba uhvatila ih je s prstima u pekmezu. Vojna policija upala je na Pleso, ogradila migove, utvrdila lažne prekucene brojeve na trupovima migova. O tome će biti nešto više govora u srijedu. Očekujemo ministra branitelja da bude gost Bujice ili ovaj ili drugi tjedan. Branitelje u Savskoj koji prosvjeduju već 519. dan, pozdravljam i danas, nadam se da neću trebati još dugo. A na kraju emisije vidjet ćemo još nešto. Čovjek stalno pljuje branitelje. Čovjek u Saboru neprestano, ja mislim, radi neke stvari koje su vrlo nevjerovatne, ali Stiv Culej mu ne ostaje dužan. Drug Jovanović zajašio je nekog čudnog konja, a uzor mu je drug Tito koji je jašio bijelog. Pogledajmo. Eto, vidjeli smo nešto što je možda se može nazvati i povratkom satire na male ekrane, tako da evo i u buduće ćemo se ovako malo zezati na račun onih koji se zezaju na račun svih nas. Hrvatice i Hrvati, vidimo se u srijedu u 20 sati i 5 minuta u još jednoj Bujici. Doviđenja.